Ajde držimo.
danas preko 40 stepeni će temperature ići, izbjegavajte boravak na otvorenom. Kad kažem SPF, mali ko se kosa diže na glavu. Ne znam zašto nekako jednostavnije reći SPF od krema za zaštitu od sunca. Ali hajde, objavili smo post na našoj Facebook stranici, javljali ste nam koje vas riječi ne...
kod njega je uslijed došlo do oštećenja.